Na početku bijaše zemlja i nebo, atom, tvar, materija, nukleus, proton, neutron, elektron, privlačnost i odbojnost. U tom metežu nastadoh i ja. Privlačnost između dva atoma, možda se tako mogu definirati. Iskonska, organska privlačnost, prirođena privlačnost, privlačnost koja kada se razdvoji izaziva lančanu reakciju, oslobađa nuklearnu energiju jaču od zemlje i neba, jaču od atoma, tvari, materije, nukleusa, protona, neutrona, elektrona. Možda sam baš ja stvoritelj zemlje i neba. Stvorih mjesto i uvjete da me možete osjećati. That summer, early morning was a minute of her time. Možda sam samo osjećaj u tebi potisnut, a u tebi naglašen. Bio potisnut ili naglašen, u srži sam svega opipljivoga. Možda sam u tvom srcu. Na početku bijaše zemlja i nebo. U tom metežu nastadoh i ja. Svi me nađoše osim mene samu. Ne znam gdje se nalazim, gdje ne postojim, gdje me slave. Izgubio sam se. Jesam li izmišljotina samrtničkog uma? Zašto svi govore o meni? Traže me, kopaju po svom srcu, po tuđim srcima, ne bi li me osjetili? Zar nosim bogatstvo i vječnu slavu? Koliki me kore, a koliki me hvale? Zar izgledam toliko primamljivo da i pesimistu mogu podariti lijepi san, a optimistu i somničarsku noć? Ne znam, jedino znam da me svi traže. Plivaju morem kojemu se ne nazire kraj, ne bi li me pronašli. Veličanstveni, pokrpani splav. Imaju me, gube me, sanjaju me, nude me, a ja još uvijek ne znam kome pripadam. Toliko su me razvukli da ne znam pripadam li samom sebi. Mogu usrećiti i rasplakati, dana mi je tolika moć. Razlog sam suza, smijeha, smisao života. Tražiš još i još i još, a onda postaneš ovisan i pohlepan. Tjeram te da činiš više i više i bolje, da si dopuštaš stvari koje nikada ne bi učinio. Stvoren sam od bezbroj suprotnosti, tjeskobe i mira, mržnje i pasivnosti, empatije i sebičnosti, ekstazi i melankoličnosti. Dana mi je tolika moć. Ne možeš sa mnom, ali ni bez mene. Ja sam ljubav. Teško mi je odgovoriti na pitanje šta je to ljubav. Imam 48 godina i sada mi je to stvarno teško. Ne znam, da ste me pitali prije 20 godina, možda bi mi bilo lakše. To je ono što se jednostavno, što je utkano u dubini svakoga čovjeka i po čemu je svaki čovjek vrijedan. Meni je ljubav kompromis bez puno truda. Kad se netko zaljubi u nekoga i ne može bez te osobe. Ljubav je jedna jako osnovna stvar. Ljubav
jedna preosnovna stvar. Pustiš da neko utječe na tebe, da ti neko pokaže loše strane u tebi, da ti neko baci svjetlo na dobre strane, da te podrži, da te ojača, da te usmjeri. A možda i nije, ali je. Na početku baš i nije, ali pred kraj se uvijek sve sjebe. I mislim, barem mene do sada kako je bilo, ali jebi ga šta, ja imam 18 godina koji kurac, ja znam što ljubav. Kužiš? Za mene ljubav je ako nekoga volite, ako ga volite stvarno, i onda počnete od maloga prsta. Pa postoji više definicija ljubavi. Ljubav je neka nekonkretna stvar. Nemam pojma. I najveće skladbe i glazbe, najljepša poezija, Romeo i Julija, savršena, čista, skvrnjena ljubav koja je bezuvjetna. Ljubav se i uči se, ljubav se uči od prvog dana, od kad se rodiš uči se ljubav, kad te mama uzme u naručje i dok si beba učiš voljeti, učiš kako se voli. Da, ja sam se zaljubila jednom. Mislim da je jako tanka granica između ljubavi, ludila i sve neke patologije i naučenog ponašanja i nekog pokušavanja nadomještanja ljubavi. Bolest koja, ne znam, ima neku obsesivan simptom. Ljubav je trend koji je već dugo u modi. Kada se stvarno neko iskreno voli i nemaju tajne između jedno i drugog. Ne znam šta je ljubav. Postoji li recept za mene? Popis kronološki određenih radnji potrebnih sastojaka ne bi li nastao savršeni ja? Ja mislim da svako ima svoje načine i da ljubav nema recepta. Ono što je sam Isus na jedan način rekao u Evanđelju, ljubite jedne druge jer po tome će vas ljudi prepoznati jer ljubav je od Boga. Isus nas je pozvao čak i na ljubav prema svojim neprijateljima. Znači ne samo prema onima koji nam čine dobro, nego možda prema onima koji nam se i suprotstavljaju ponekad. Pa ne postoji recept kako voljeti. Ne može me se stvoriti na takav način. Ne postoji recept. Niti će ikada postojati. Pa ja mislim da postoji nekakav poseban recept kako voljeti, ali svako ima drugačiji način. Postoje određene ljudske norme koji će se smrtnik držati, ali netko će dodati mrvicu više soli, netko će ubaciti još jedno jaje, a netko će postaviti pećnicu na 50 stupnjeva više. Pa tek tad kad svatko od nas počne živjeti tako da ljubav pokazuje u tim malim stvarima. Prije svega ljubav je u meni, a ne u onom što darivam nekome, u jednoj stvari ili nečem. To su samo način kako iskazujemo ljubav, a ljubav je u čovjeku. Ne bi bio toliko čaroban i zbunjujuć kad bi svi koristili isti recept. Otkada postojim, promatram vas. Slušam kako dišete. Gledam kako živite. Budite svoji. Darujte me u potpunosti. Samo ću tada biti prepoznat. Ne postoje formule, postoje nekakva razmišljanja, neke filozofije, neke teologije koje raspravljaju o ljubavi, pa nam one mogu biti nekakav vodič ili naputak. Mislim da postoje neke smjernice poput iskrenosti, uvažavanja, strpljenja i tako nekih više manje klišeiziranih stvari danas koji većina ljudi tvrdi da zagovara i drži ih se, a zapravo... Ja sam sada u ovom trenutku. Kružim s vama oko sunca i oko centra galaksije. Putujemo sada. I samo sada sam ovdje da me daruješ. I samo sada ovaj poljubac. Samo sada ovaj zagrljaj. Ovaj pogled. Samo sada.
Gledajući u ogledala diljem planeta, zamijetio sam mnogo svojih lica. Promatrao sam se u bezbrižnoj igri djece, brojao sam dane do prvog dana u vrtiću, ukrcavao se na autobus, ne bih li stigao u školu. Nikada se nisam osjećao usamljeno. Potrebno je dvoje da postoji, barem dvoje. Prijateljstvo, zajedništvo, utjeha, empatija, igra, smijeh, tajne. Prijateljska ljubav, filija, učinit će i ono ogledalo puno paučine i pukotina, blještavim. Promatrao sam se u poljupcu i nespretnom dodiru, naletu adrenalina. Ovo ogledalo uokvireno je čežnjom za onim što se ljubi. Mnogi ga žele prisvojiti. Mnogi žele vidjeti svoj lik u njegovu odrazu. Žele biti okvir tuđeg ogledala. Prsti se pletu, čelo se znoji, dah, koža, ranjivost. O, tolika ranjivost. Čudni su smrtnici, koliko su spremni žrtvovati da bi me imali. Utkan sam u bezbrojne stihove, nanos sam tempere, akvarela i ugljena na brojnim platnima. Vječito svoje i vječito sama, uvijek je blizu, ali nekad do kraja. Stoji pod košnjom iznad grada, gleda svijet, ljubavi se nada. Gdje god se okrenem, ugledam potpuno novo ogledalo. Mnoga su zamagljena vrućim dahom, mnoga zaprljena crvenim ružem. Jer tako si lijepa, jer tako si lijepa, kad zaboraviš na svijet. Jer tako si lijepa, kad zaboraviš na svijet. Tjelesna ljubav učinit će i ono ogledalo puno paučine i pukotina privlačnim. I onda rekao sam svom frendu kao mi se sviđa i da, ne znam, da mi je full dobro ovako kao osoba i sve. I onda ova će biti moja. Da, tako sam nešto u tom stilu sam rekao i na kraju stvarno je bilo tako. Jedno smo pričali preko Fejsa, tu i tamo. I to je bilo kao dođi na sok, to je kao iz pristojnosti, ono zapravo nikad nije došao na sok. Ugovor LČ i Jelja. Ovim ugovorom potpisuje se da su nadređeni Luka Čanković i Jelena Ljubotina u dobru i zlu zauvijek tu jedno za drugo. Neće se svađati, nego će se voljeti najjakije. LČ obavezuje se na trpljenje Jelje, dok se Jelje obavezuje na to da vjeruje u ovaj ugovor. Ako nas razdvoje svako na jednu stranu obveze, posao, ne znam šta da kažem, i uglavnom onda da će neko od nas dvoje biti pametan, pa će se sjetiti toga. U svakoj ljubavi postoje, mislim, doba ono, kad kriza, ajmo reći, kada... Da, kada treba raditi na tome da to se obdrži. Baš zbog toga, mislim, ne postoji neka gdje se sigurno nitko nije nijedno posvađao, niti pomislio nešto krivo, jer to je onda, to nije ljubav, to je ne znam šta, to je bio život po nekim pravilima. Ja vjerujem u savršenu ljubav, zato jer, mislim, vjerujem realno u bajke, pa vjerujem i u to. Ali ne sad kao da će se pojaviti princ na bijelom konju, jer neće. To je nemoguće. Ali... sve ostalo je slatko, ne znam, vjerujem u to. Naiđoh i na ogledala okrenuta nebu. Nebo koje se reflektiralo u njima nikada nije bilo sivo, nikada nije vidjelo kiše. Uvijek čista, oglančana i njegovana. Vlasnik ovakvog ogledala, kada bi ga ugledao, nikada nije bio nesretan.
On daruje vlastiti život višoj sili. Časna sestra odlučila sam postati u svojoj 21. godini života. Tada je bila moja definitivna odluka, iako sam poziv osjetila 3 godine prije toga. O redovničkom životu razmišljala sam već krajem 2. razreda srednje škole, ali o tome nitko nije znao. Međutim, nekako sam se dvoumila između poziva na brak i poziva na posvećeni život. To je bila moja tiha želja, tiho razmišljanje u srcu. Svaki pojedeni komad kruha, izgovorenu riječ, iskrušenu molitvu daruje svijetu. Božja ljubav je jednostavno sve prisutna. Ljubav redovnika ili redovnice sastoji se u tome da ljubimo Boga prije svega, ali tu svoju ljubav pokazujemo drugima. Ona je ta koja uvijek nekako daje snagu za novi korak dalje, novi korak naprijed, ma bez obzira na sve okolnosti koje život sa sobom nosi. Vjerujem da kada pogledam u ovakvo ogledalo, nadilazim prijateljsku i erotičnu ljubav. Na neki način prevagnula je upravo ta ljubav prema Bogu iz razloga što me ljudska ljubav jednostavno nije do onih najtanjih mojih dubina, moga srca i moga bića mogla ispuniti i zadovoljiti kao što je to Božja ljubav. Ljubav od Boga je posebna, ja bih rekla da je posebna po tome što ne traži ništa za uzvrat. Ona je potpuni dar i potpuno besplatna. Milosrdna ljubav, agape, učinit će i ono ogledalo puno paučine i pukotina pripadajućim. We went from a very dangerous world to during the Cold War, where we faced the threat of nuclear incineration, to a very dangerous world where we face these kinds of terrorist threats. Nekada se zapitam, postoji li mjesto gdje ne postojim, gdje mi je zabranjen ulaz, gdje mi je postavljeno minsko polje, ne bih li se okrenuo i otišao, gdje mi je postavljen bodljikavi zid, mjesto gdje su sva ogledala zaključana u podrum, prekrivena starom plahtom skupljajući prašinu. Ne, svijet bez ljubavi ne postoji jer ljubav nam daje snagu. The world without love, oh my God, I think there would be even more violence. There would be lots of negative feelings, and I think a lot of people would just act like robots. Jedna velika tuga i žalost. Mislim da kada čovjek u sebi ne otkrije tu ljubav, on jednostavno ne može istinski biti sretan. Pa zapravo znamo kakav je svijet bez ljubavi. Mislim, vidimo mi to u današnjem svijetu kakav je svijet bez ljubavi. To su ratovi, to su klanja, to je krv, to je mržnja, to je smrt. Znači, svijet bez ljubavi je definitivno smrt, ništa drugo nego smrt. Svijet bez ljubavi jednostavno ne može postojati. Svijet bez ljubavi bi bio pust, tmuran, ne bi bilo veselja, radosti, ne bi bilo i suza radosnica. Samim time što postoje ljudi, postoje ljubav. Da nema ljudi ne bi bilo ljubavi, ali onda bi Zemlja bila jedan od planeta, po ničem drugom poseban. Svijet bez ljubavi bio tužan, jer i sad i ovih dana su previše ljudi na svojoj tehnologiji i niko se ne obraća jedni s drugima, nego se stalno dopisuju. Mislim da se bez ljubavi ne može preživjeti. Mislim da je svijet toliko okrutan da se stvarno bez ljubavi ne može preživjeti. I ako stvarno nemaš ljubavi u sebi, ne možeš jednostavno živjeti. Na početku bijaše zemlja i nebo. Tada postadoh i ja. Svijet bez mene ne postoji. Lažan je, tragičan je. Smrt, suze, bol, strah. Ja sam ljubav. Gdje sam nestao? Mislim da još uvijek živimo u svijetu ljubavi. Nadam se da će tako biti i u budućnosti. Mnogi su me stavili u okvire, odredili što smijem biti, a što ne smijem. Zabranili mi bijeg, a ja
Ispunjen sam radošću kad su me dvije osobe spremne podijeliti. Srce vidi što je oko nevidljivo, a to mi se privlače. Srodna duša je nađena. Treba li postojati granica? Gdje je granica? Ja sam ispunjen radošću kada se dvoje voli, kada mi dopuste da promotrim njihova ogledala. Ja ne vidim razliku koju stvara spol. Ne vidim razliku koju stvara ogledalo okrenuto prema nebu. Ja osjetim kada me dvoje iskreno dijeli. Toplina me preplavi. Puls se ubrza. Dah mi postane brži. Osjetim kada me iskreno dijele. Ne dođoh da postavljam pitanja. Iskrenost je jedini odgovor koji tražim. Nikad nisam o tome razmišljala, nikad mi to nije bilo nešto strano, nikad mi nije bilo strašno pomisliti sebi ili nekog drugoga, ne znam, ajme, ona voli žene, ona voli, ne znam, ovo. Nikad mi to, ne znam, mi to bilo sve nekako, ako da, ako ne. Često bude slučaj da si izbačen iz kuće, da nemaš razumijevanje, da je to nenormalno, da je vrijeđanje. Toliko društvenih institucija koje apoteiziraju i bdiju nad vezama hetero ljudi, imaš od najvećih institucija braka ili obitelji, ne znam, do Valentinova, do hollywoodskih priča o bijelim vitezovima. Ako se ne osjećaš slobodno u društvu u kojem živiš, to mora utjecati na ljubav koju ti osjećaš prema nekome. A to je bilo bi super kad bi odgovor na to pitanje bio ne, ali je vjerovatno da. Ne znam, nekad se jednostavno ispostavi da je vrijeme bilo krucijalno, da si mislio da je nešto to pa si skužio da nije. Nekad si ti kriv, nekad je druga osoba kriva, nekad je stvar nenjegovanja toga, jer teško je zadržati. Uvijek je lako biti nekako haj na početku i kad je sve super. Prekinula sam odnos i počela sam putovati, upoznala sam ljude i upoznala sam samu sebe i od tada, to je jedno totalno ludo iskustvo i totalno jedno ludo putovanje išao, nekako mi, ne znam, jako divno. To je zanimljivo pitanje. Ima neko ko te vodi u određenom trenutku, moraš se naučiti prepustiti nekad. Nekad moraš znati da je važno ako dođe do sukoba, ako dvije osobe u plesu svaka vuče na svoju stranu. Velika mudrost leži u tome da znaš u kom trenutku biš se trebao prepustiti, a u kom trenutku biš trebao čvrsto stati i privući drugu osobu prema sebi. A kad te publika ne podržava, to je strašno. I recimo kad imaš pretalentirane glumce, predivnu predstavu, kad su glumci toliko dobri da prenesu svoju energiju publici, ili s druge strane kad ti glumiš i gledaš publiku i vidiš energiju u njihovim očima, vidiš da si njima uspio prenijeti ono što ti osjećaš, tada te publika drži i podržava i tad se osjećaš samo snažniji da nastaviš ono što radiš. Ali ako te publika ne podržava, tad se javlja užasan osjećaj nelagode, užasan osjećaj nevjerice, počneš biti užasno nesiguran. I tad se posebno ranjivo osjećaš. Nekad te može publika, ako je energija publike toliko negativna, nekad glumac naprosto odustane i moraš nekad otići sa pozornice, onako podviti leđa, ili ćeš jako dignuti ćeš glavu i onako ponosno četati sa pozornice, ali moguće da te publika natjera da odeš s pozornice. To je nekad pretužno. Ali da, ako ne voliš sebe,
jako teško da ćeš voljeti nekog drugog i da će te neko drugi voljeti tebe. Da se slažu, da ne bude tih raznih ratova, mržnje. Da se ne smijemo sramiti voljeti i da je to jedna normalna stvar i da se ne smijemo sramiti voljeti. Ona je vječna, uvijek je svježa, uvijek je nadahnjuća i uvijek je na vrhuncu. Ako ja želim da drugi vole mene, onda to mogu postići samo na način da i ja volim druge. Ljubav se može shvatiti na više načina i ja ju shvaćam kao prijateljsku ljubav. Ljubav je potres. Ljubav je jednostavno neopisiva i svako se može zaljubiti, to je... Svaki čovjek ima svoju neku ljubav. Kad ljubav nastane i krene se stvarati, živjeti, onako budeš presretan, to je nešto čarobno i osjećaš se toliko ispunjeno i sretno u tom trenutku. Ako nađete ljubav, bilo prijateljsku ili ljubav kao između dvije osobe, nemojte ju puštati tako lako. Fuck bitches, to je to. Ljubav je dvije osobe koje nisu savršene, koje odbijaju da se... Zajebala sam, ne znam čega je mogu. Svako može voljeti kako on želi. Ljubav koju svakodnevno dobivaš od nekih osoba poput roditelja je nešto što ti mijenja život, što ti ga čini ljepše. Ljubav je vrlo sebičan osjećaj. Ljubav je jedina žarulja koja nam daje svjetlo kada se sve ostale ugase. First find it within yourself and don't expect it to come from other people. Poručujem svima koji ovo gledaju da izbace mržnju iz svog života i nekim nastupe velika ljubav. Velika. Mislim da je ljubav jedna od najpotrebnijih stvari koje čovjek može imati u svom životu. Pozivam da ljubav šire svojim konkretnim primjerom, svojim konkretnim dijelima, gestama, riječima, da se jednostavno ne boje ni na koji način ljubav pokazati u onom najmanjem. Ljubav ne poznaje ni mjesto, ni vrijeme. Zagrlite svoje bližnje ili svoje dečke, cure i da ih jednostavno volite jer bez ljubavi se u svijetu ne može. Pozdravamo studiju režiji. I mami, tati, psu. I mami, tati i Daisy i Hulku koji me sad gledaju doma i laju. Da. Kada bi me neko na kraju krajeva, nakon svih tematika o kojima smo ispolemizirali, pitao šta je ljubav, moj odgovor bi bio dvije osobe koje se drže za ruke i bez obzira što god da se desilo, da sutra padaju nasred konta sjekire i onako piletina i ne znam nija šta po ljudskim glavama i da je živo blato ljudima do grla, da znaš da te neko neće pustiti. Bez obzira na to što će možda i on stradat, a da te pusti sam bi se izvukao. Tako da mislim da to apsolutno svima želim u životu. Kada bi skupio sva zrcala na ovoj maloj užarenoj kugli, vrh tornja dosegao bi mjesec, koliko god ona bila različita i nepovezana. Istopimo i njihovo staklo, dobio bih jedno veliko ogledalo. Ugledao bih svoje jedino pravo lice. Ne postoji osoba koja ne nosi jednu moju masku. Nalazim se u svakome. Svatko me osjeti. Uvijek sam ovdje. Uvijek. Ja sam ljubav. Priđi mi bliže, priđi mi bliže, ne boj se, zaustavi šum u glavi,
Tjeraj loše stvari, napravi red u mislima, ruke zamijeni krilima. Priđi mi bliže, priđi mi bliže, ne boj se. U nama postoji lava, jer mi smo kao vulkan što spava. I sad polako budi se, mi imamo sve što nam treba. Prostor od zemlje pa do neba. Ljubav dolazi sada, brže od zvuka, jači smo skupa. Bez straha i bez prošlosti, priđi mi bliže, priđi mi bliže, ne boj se, jer granice ne postoje. Zaboravi moje, tvoje, sve zastave i boje, od sada odlaze u dim. Mi imamo sve što nam treba, prostor od zemlje pa do neba. Ljubav dolazi sada, brže od zvuka, jači smo